Živjeli pa se veselili, obraz objelili i mene ne zaboravili. Ne navaljuj domaćine sve za jedan dan, pa ja ti to ne mogu popisati. Hvala ti dome, potrči brže, ponesi više. Vino je slatko, nizgro glatko, dobro će biti i mi ćemo ga piti. A domaći će biti u svojoj pameti, pa će nam i bukaru još jednu puno donijeti. Jer je bolja jedna bukara mala, nego prazna 3 bokala. Na vrvu je led, na dnu je med, probit ću led, popit ću med. Tu se god skitala, za nas pitala, šušu, mušu, po ugušu, od kapi do kapi, dosta ni kapi, zdravi ste pa zdravi, živili, amen.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Gospodine, ti si nas okupio kao prvu crkvu iz svih naroda i jezika, jednodušne u molitvi, hvalospjevima i vjeri. Hvala ti za tvoja čudesna djela. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.